Evo, gospodine Bubalo, polufinalni turnir u Tuzli. Vaša ekipa je ostala polovičan učinak 1-1. Kako ste vi vidjeli ove utakmice sa Slobodom i borcem? Pa super, za nas jedno stvarno odlično iskustvo. Došli smo, završili smo tamo u Herceg Bosni treći. Došli smo odigrati pošteno dvije utakmice i stvarno turnir je dobar, Sloboda zasluženo, vjerovatno prva. Mi smo došli probat nešto, uzeli smo jednu pobjedu i tako, mi smo zadovoljni. Puno sreće pobjedniku na finalnom turniru. Pod navodnim znacima, kakav nam je materijal? Pa ima materijala, nije generacija 07, nije loš. Čapljina, kako su vaši planovi i ambicije što se tiče omladinske kategorije? Pa gledajte, Čapljina igrala prije dvije sezone Premier ligu, odustali smo od Premier lige, gledamo, evo, upremo ove mlađe, juniorska, kadetska selekcija, evo, bili smo državnom u kadetskoj selekciji, gledamo to i u seniorsku ekipu, da uvijek igrači igraju, tako da probat ćemo to sljedeće sezone, da ovi igrači budu nositelji u seniorima i to će biti naš put u nekih idućih sezona.